Dobar dan svima i dobrodošli u emisiju Priroda i društvo. Danas vas vodimo na najveću trek utrku u Zagorju, čistili smo Zaprešićku vrbinu od smeća te prošli stazom orhideja u Radoboju, a u Svetoj Nedelji učili smo o važnosti recikliranja. Upoznajemo vas s blagodatima malina i donosimo recept za zdravu i brzu zobenu kašu s malinama i bananom. Rekordan broj natjecatelja, njih oko 1100, odazvalo se na utrku Zagorje Trek u organizaciji udruge Zagorje Adventure Team. Njihov trud često je kvarilo loše vrijeme, ali ove godine uspjeli su probiti famoznu brojku od 1000 trkača. U tri kategorije, različite težine i zahtjevnosti, trčalo se prošle subote u Zaboku. Riječ je o utrci HEP Zagorje Trek. Ove godine utrka je doživjela svoje 9. izdanje, te je zabilježila najveći broj trkača, njih više od 1100, što je za 500 više od prošle godine. Držala sam light utrku 8 km, no međutim krivo sam stisnula prvu kontrolnu, zapravo drugu, petu točku. Završila sam prva, ali jedna mi fali, tako da, ali snaga je super i nadam se da će sljedeće godine biti još bolje. Pa zadovoljna sam posebno to što sam uspio, želio sam odustati, ali nisam na kraju, kad sam se penio, fula sam jedan put, pa sam nastavio. Reci mi, koliko si trenirao za ovu utrku? Ništa. A minam na triatlon pa sam na treninzima ovako, ne zato za utrku nego ovako, nisam ništa puno trenirao. Trčali smo utrku light, blizu 10 km, utrka odlična staza, malo blatnjava, ali dobro ne. Trekking je naziv za sportsku utrku u kojoj natjecatelji na nogama uz pomoć kompasa, karte i obavezne propisane opreme moraju u ograničenom vremenskom razdoblju što brže proći sve zadane kontrolne točke. Pa jako je zahtjevno, pogotovo pri kraju, meni je bilo zahtjevno jer sam prejako krenuo na početku i kad se spušta dolje i gore, da. Pa staza je light 8 km, ali rekla bi da je dosta zahtjevna, tako da se treba trenirati. Ja treniram 3 puta tjedno pa mi je bilo dosta teško, tako da mislim da se treba trenirati. Pa gledajte, ako se bavite rekreativno, ako za svoj gušt, onda i nije toliko, jel da? Pa što dalje napredujete, normalno naprednije i napornije, ne? Imamo light koja je najkraća, aktiv koja je srednja kategorija i challenger koja je najduža. Imaju 9 km, 16 km i 26 km, s tim da je ova najkraća light označena u potpunosti, to je takozvana trail utrka. Ova srednja aktiv je trekking utrka kao i ova challenger. Zašto? Ljudi se moraju dobiju, na prvoj točci su dobili kartu, moraju se po točkama i putem kompasa snaći doći do ostalih točaka. Iza ove velike utrke stoji puno uloženog truda, i to ne samo članova udruge. Iako nas nema puno formalno u udruzi, ali bez svih vrijednih članova, prijatelja, djece naše, da se ne uključe, da ne pomogne ovu priču, jednostavno to bi bilo nemoguće organizirati, jer velik broj ljudi je tu, a svima bi htjeli pokazati naše daleko poznato zagorsko gostoprimstvo i svima dobro ugoditi, i onda stvarno treba jako puno ljudi, ja mi se ovim prilikom stvarno svima zahvaljujem. Zagorje Trek više od dobrih rezultata i izazovnih staza. To je utrka koja je poznata po najboljim okretnim stanicama, a ujedno je i lijepa promocija grada Zaboka i cijelog Hrvatskog Zagorja. Oko 70 volontera sudjelovalo je u akciji Zaprešić bez smeća. Iz Vrbine su zajedničkim snagama prikupili čak 40 tona otpada. Zastrašujuća je to količina, uzme li se u obzir i činjenica da je Vrbina udaljena svega 10 minuta hoda od samog centra Zaprešića. Velik broj volontera od onih najmlađih pa sve do onih starijih proveo je cijelo subotnje prije podne u prikupljanju otpada u sklopu akcije Zaprešić bez smeća. Više od 70 volontera odlučilo je uzeti stvari u svoje ruke jer, kako su rekli, od sjedanja kod kuće i gunđanja ništa se neće promijeniti. Smeća sam vidio dosta, zato sam se tu i odlučio na ovo. Tu često šetam, uživam u prirodi, pa bilo bi šteta da je to ovako zamazano i prljavo jako. Vidio smo akciju na Facebooku. Prijavio sam se prije nekih 15 dana. Prošli vikend nas je malo omelo loše vrijeme, ove godine ovaj put je vrijeme jako dobro. I eto, to je to. Čistimo, zabavljamo se, činimo okoliš ljepšim, ispravljamo nečije tuđe kućne pogreške.
jer ovo je, mislim, stvar prije svega kućnog neodgoja i možda su treba ljude zapitati gdje će sa tim smećem i staviti to javce komunalno, ne tako to prirodu bacati i zagađivati, i to je to. Volonteri su se organizirali preko Facebook stranice Zaprešić online jer su mnogi od njih koji se tamo rekreiraju primijetili kako otpada ima sve više i da se nešto mora poduzeti. Ima negdje oko 70 volontera koji su na ovoj stazi koju ćete sad vidjeti i na stazi uz prugu. Dobili smo pomoć od raznih obrtnika, ne smijem reći kojih, i naravno pomogao nam je i Grajfer od komunalnog poduzeća. Akcija se zove Za čisti Zaprešić i za čistu Vrbinu. Zašto? Zato što svi mi koji volimo naš dragi Zaprešić i našu dragu Vrbinu i često tuda šećemo, primijetili smo da je otpada sve više i više. E sad, samo sjediti, gunđati, jao vidi otpada ima sve više i više, vidjeli smo da nema vajde. Vidjeli smo da nema vajde čak niti prijavljivanje tih ljudi, jer na kraju u end efektu se ništa ne dogodi. Pa smo eto oglasili akciju, skupilo se 70 divnih, dragih, zainteresiranih ljudi i krenuli smo mi čistiti. Sakupljena je ogromna količina smeća, a volonterima je bilo teško povjerovati da ljudi na ovaj način mogu nagrđivati prirodu i štetiti joj, dok su im reciklažna dvorišta u neposrednoj blizini. Slikajući lokacije prije i poslije, važući koliko smo tih tona u stvari skupili uz put, kad ljudi vide sliku, i nadam se da ćete poslikati da i djeca čiste, djeca su na onoj drugoj stazi i čiste sa tačkama, da će ta slika ipak poslati nekakvu poruku. Dakle, neko kome treba 10 minuta da ode u reciklažno dvorište sada koje je otvoreno, ili 10 minuta da ode do našeg smetlišta sa našim osobnom iskaznicom da se vidi da je Zaprešića, mi moramo čistiti satima. Da vam ne velim da ima svakakvog otpada, smrdljivog otpada, šute, madraca, zahodskih školjki, prestrašno. Prikupljeno je 40 tona otpada, a svi koji su sudjelovali u čišćenju nadaju se da će Vrbina ostati lijepa i čista kakvom su je ostavili po završetku ove akcije. Mnogi ne znaju da u Zagorju raste čak 40 vrsta orhideja. Dom velikog broja orhideja je Strahinčica, a kako bi se o tome podigla svijest, već se nekoliko godina organiziraju Dani orhideja. Kako je bilo ove godine i što su sve posjetitelji mogli naučiti, pogledajte u prilogu. U cijelom Zagorju raste 40 vrsta orhideja, a na Strahinčici iznad općine Radoboj mogu se pronaći čak 32 vrste. Upravo zato tamo su već 6. godinu zaredom održani Dani orhideja. Program je počeo poučnim predavanjima i posjetom muzeju Radboa, a potom je uslijedio obilazak staze orhideja uz stručno vodstvo. Kad mi je neko rekao, moja partnerica, da idemo gledati orhideju u Zagorju, ja sam mislio da baš, da si možda popila malo previše. Ali onda kad sam došao tu, onda je to. Upozorili su nas da to nisu one orhideje od 2 metra i tak dalje, nego su to orhideje koje su jasno tu autohtone i mislim da ćemo ih vidjeti, ja se nadam. Meni je to vrlo zanimljivo, jer naravno da volim prirodu jer sam te struke, ali mislim da za ove ljude koji nisu te struke, makar su i stari, da bi trebali ipak nešto naučiti, prenijeti mlađim generacijama i naučiti se ponašati u prirodi. Evo, to je to. Manifestaciju organizira javna ustanova za upravljanje zaštićenim dijelovima prirode Krapinsko-zagorske županije u suradnji s općinom Radoboj, a iz godine u godinu bilježe sve bolji odaziv. Ove godine su se Hrvatske željeznice uključile u promociju, tako da je organiziran vlak na manifestaciju Dani orhideja, znači kombinacija vlak i autobus. Došao je puni autobus ljudi u Radoboj i Zagreba ovim putem. Došli su nam članovi planinarskog društva Vihor iz Zagreba i pojedinačni posjetitelji i neki koji već godinama tradicionalno dolaze na Dane orhideja. Održava se sad po 6. puta za redom ovdje u Radoboju. Javna ustanova i općina Radoboj u suradnji organiziraju ovu manifestaciju kako bi ukazali na važnost zaštite i očuvanja prirode, pokazali ljepote Strahinčice, njezinu iznimno bogatu biološku raznolikost, a naravno neka vrsta mamca su nam divlje orhideje. Evo, recite mi, koje se sve vrste mogu naći? Na području Strahinčice determinirano je 32 vrste orhideja, u Zagorju ih ima 40 vrsta, a danas će svi posjetitelji moći vidjeti nekih 10 vrsta koje sada cvatu. Nakon bar ovog prvog dijela što sam vidio, sam više nego ugodno iznenađen sa svim što sam vidio. S ovim dole muzejem, sa ovom
kućom, odnosno tim cijelim pokretom, bi rekao, za očuvanje i promoviranje prirode. I zaključio sam ono što uvijek zaključim, a to je da to sve skupa uglavnom visi o nekoliko ljudi koji su zainteresirani, koji imaju osjećaj za svoj kraj, jer mislim da su većina tih mladih ljudi, moram reći pretežno dama, što me posebno veseli, zainteresirani za to i rade to ne samo profesionalno, nego i sa srcem. Pored razgledavanja orhideja, jutarnji dio programa bio je posvećen edukativnim predavanjima. Dobro je edukativno za ove koji nisu biolozi. Bilo je vrlo lijepo predavanje o zmijama, da ljudi prestaju te ugrožene vrste ubijati i imati predrasude, jer treba znati da su svi vodozemci i gmazovi u Republici Hrvatskoj zaštićeni, a ljudi vrlo neprimjereno reagiraju, ubijaju, pa mislim da je ovakva edukacija vrlo potrebna širim građanskim masama. Da, sad idemo na orhideje, da. Jer ljudi isto pogrešno misle da su to samo vrste koje nisu iz našeg geografskog područja i ne smatraju da je to nešto, taj rod, da je prisutan i u našem geografskom području, te smatraju da nešto što je strano je puno vrijednije, a treba zaštititi te i imati, razviti svijest o tim autohtonim biljnim vrstama i znati da su one samonikle, a da ih se ne smije isto ubirati. I ljudi ne razumiju većinom da je to istrebljivanje, ugrožavanje, da je to kažnjivo, misle da mogu raditi svašta što hoće, ne razumiju, misle ako ih se bilo koje živo biće, odnosno biljku, uberu, da to nema veze, ali kad ta biljka ne dozre do sjemena, onda se smanjuje, jel tako, mogućnost da se ta vrsta se polako počinje istrebljivati. Mislim da je to jako korisno za sve uzraste. Staza orhideja duga je nešto manje od 14 km, a na samo jednom lokalitetu Livadi Poljana moguće je pronaći čak 16 vrsta orhideja. Inače, na Strahinjčici je zabilježeno više od 1000 biljnih vrsta i podvrsta, pa je njeno uže područje odabrano kao jedno od 94 botanički važnih područja u cijeloj Hrvatskoj. U sklopu europskog projekta Informirano za zeleno sutra, u Svetoj Nedelji je na zabavan i edukativan način obilježen Dan zaštite okoliša. Na glavnom trgu, tako je održana eko-olimpijada, bile su tu edukativne radionice, štafeta, eko-sajam te brojni zabavni nastupi, a sve s ciljem kako bi djeca, ali i njihovi roditelji, naučili što sve kao pojedinci možemo napraviti da zaštitimo prirodu. Glavni svetonedjeljski trg postao je prava eko-oaza. Razlog tome bila je edukativno-zabavna manifestacija u sklopu projekta Informirano za zeleno sutra. Kroz igru i radionice djeca su učila o pravilnom odvajanju otpada, kompostiranju te ponovnoj uporabi predmeta. Što se sve reciklira? Pa papir, plastika, staklo i za baterije. Pa staklo u kantu za staklo, papir u kantu za papir i se ne sjećam. Što je cilj projekta? Znači, educirati građane s područja Svete Nedelje i općine Stupnik o održivom gospodarenju otpadom, provoditi edukacije ponajviše o temama o sprečavanju nastanka otpada, pravilnom odvajanju otpada, kućnom kompostiranju i ponovnoj upotrebi predmeta. Danas je također svrha kroz ovo obilježavanje Dana zaštite prirode potaknuti i povećati svijest građana na koji način pravilno gospodariti otpadom. Djeca su naša budućnost i na njima svijet ostaje i očuvanje okoliša. Mislim da je to dob kada treba educirati ljude o pravilnom gospodarenju otpadom. Projekt Informirano za zeleno sutra provodi se od 1. lipnja prošle godine, a ova manifestacija samo je dio brojnih događanja čiji je glavni cilj edukacija o gospodarenju otpadom. Sam projekt je financiran 85% iz EU sredstava, vrijednosti preko pola milijuna kuna i cilj je zapravo, zahvaljujući boljoj informiranosti građana, postići više rezultate razdvajanja otpada
kako bi kroz duži rok naš okoliš bio što očuvani. Znači, provodimo brojne radionice, imamo i eko sajam zamjenu knjiga, bit će štafeta u kojoj će se dijeliti medalje za one najuspješnije. Grad Sveta Nedelja je pripremio i kompostere za kućno kompostiranje koji se inače dijele tu na području grada Svete Nedelje i smatramo evo da je to jedan zanimljiv događaj da će i djeca i odrasli uživati. Znači, mi od malih nogu djecu uvodimo u program odgoja za održivi razvoj. Ne samo da recikliraju otpad, nego od materijala koji više ne trebaju u kućanstvu pokušaju stvoriti nešto novo. Tako mi radimo sa njima razne igračke, razne upotrebne predmete, a isto tako oplemenjujemo prirodu biljkama, a učimo da vole životinju, ljude i da poštuju svoju tradiciju. Kaj danas tu rade? Danas radimo, znači, iz materijala, odnosno iz majci koje više nisu upotrebljive i papirnatih rola, visilice, radimo ogrlice i privjeske za ključeve. Sveta Nedelja već godinama ima uvedeno razdvajanje otpada na kućnom pragu, tako da su građani već uvelike razvili svijest o važnosti recikliranja. Imamo razdvajanje i papira i plastike, posebno miješani komunalni otpad. Dijelili smo već veći broj kompostera i nastavit ćemo sa time, tako da imamo rasprostranjene zelene otoke. Sad smo nabavili i mobilno reciklažno dvorište, a gradimo i novo reciklažno dvorište koje je također financirano EU sredstvima, praktički 90%-nom iznosu. Tako da puno se tu već napravilo, ali ako se usporedimo sa nekim razvijenim zemljama, još uvijek postoji prostor za napredak, pa upravo i ovo je jedna od akcija koja ide u tom smjeru. Edukacija u zabavne aktivnosti već je dobro provjerena kombinacija, pa nema sumnje da su najmlađi usvojili znanja i navike kojima će naš planet sačuvati za buduće naraštaje. Danas vas upoznajemo sa slatkim i mirisnim malinama. To je zeljasta biljka iz porodice ruža. Vjeruje se da je podrijetlom iz Južne Azije i da je toliko stara da su je jeli i špiljski ljudi. Rimljani su proširili njezin uzgoj po Europi, a u srednjem se vijeku malina počinje koristiti u medicinske svrhe te kao boja, a mogli su je priuštiti samo bogati ljudi. Malina je bogata antioksidansima, sadrži resveratrol, koji usporava starenje, te visok udio elagične kiseline koja djeluje antikancerogeno. Ako se jede redovito, malina uljepšava ten, jača kosu, poboljšava zdravlje probavnog i kardiovaskularnog sustava, osnažuje imunitet i štiti od upala. U svom sastavu sadrži ketone, spojeve zaslužne za kontrolu glukoze u krvi, te pomažu u sprečavanju pretilosti i dijabetesa. Oni potiču metabolizam masti, smanjuju masne naslage i sprečavaju bolesti vezane uz pretilost. Neki preparati za mršavljene sadrže baš ketone maline. Maline sadrže veliku količinu vitamina A i C. Zbog vitamina A odlično su prirodno sredstvo protiv oštećenja očiju. Tajna je u činjenici da maline sadrže visoku koncentraciju rutina, tvari koja jača krvne žilice u očima i ujedno brine za dovoljan dotok hranjivih tvari u oko. Vitamin C pak u suradnji s rutinom funkcionira kao odličan antioksidans. Zato su dobar saveznik u sprječavanju obilnih menstrualnih krvarenja, ali koriste se općenito za zaustavljanje krvarenja u cijelom tijelu, kao što je primjerice krvarenje desni ili krvarenje iz nosa. Biljka maline vrlo je otporna zbog čega preživi u vrlo teškim uvjetima, ali i raste na vrlo nepristupačnim mjestima, pa ih se ne može ubrati tek usput, a malo se nude i na tržnicama. I na kraju treba znati da je korist od malina najveća ako ih se konzumira same, bez ikakvih dodataka, a koriste se za pripremu pekmeza i sokova. Mi smo se odlučili za ovu zdraviju, svježu varijantu i pripremili zobenu kašu s malinama i bananama. Ne može zdravije. Dobar tek!
s ovim receptom stigli smo do kraja još jedne emisije. Vidimo se ponovno za 2 tjedna s novim temama i savjetima. A do tada, lijep pozdrav!